Čak će i prljava voda ugasiti vatru. Udaljenost između neba i zemlje nije veća od jedne misli. Što više slušate, dajete si više prostora za sumnju. Pobjednik ima mnogo prijatelja, gubitnik ima dobre prijatelje. Riba vidi mamac, a ne udicu. Čovjek vidi korist, a ne opasnost. Muškarci i žene spavaju na istom jastuku, ali imaju različite snove. Ko prikriva siromaštvo, neće se obogatiti, ko prikriva usamljenost, neće steći porodicu. Najveće blago je znanje, srednje blago su djeca, najmanje blago je materijalno bogatstvo. Upamtite, nemate saputnika osim svoje sjene. Teško je uzeti vučje mladunče bez dovođenja cijelog čopora. Rukama osvoji jednog, glavom hiljadu. Ludost bijesa nadilazi ludost gluposti. Bolje biti glava ose nego rep lava. Ko želi visoko graditi, mora duboko kopati. Tigar koji nosi zvono će umrijeti od gladi. Magarac koji me nosi vrijedi više nego konj koji me udara. Ko čuva ovce neće vidjeti bogatstvo. Vukovi dolaze za vrijeme kiše. Izbjegavajte popularnost. Ima mnogo zamki, a nema prave koristi. Glas loše osobe je glasan. Ne prezirite slabo mladunče, može postati snažan tigar. Čak se i krtica osjeća snažnom kada je u svojoj rupi. Bogatstvo do prve snježne oluje, heroj do prvog uboda nožem. Postoje ljudi koji hodaju kroz šumu i ne vide stabla. Zub koji grize meso je u ustima, zub koji grize čovjeka je u duši. Osmijeh čovjeka topliji je od sunca. Slava se, poput vjetra, brzo širi. Radnja počinjena u ljutnji je radnja osuđena na neuspjeh. Ne počinji ako se bojiš, kad jednom počneš ne boj se. Ko pije, umire. Ko ne pije, i on umire. Dva medvjeda u jednoj pećini neće dobro završiti. Jedan idiot može postaviti više pitanja nego što 10 mudraca može odgovoriti. Zadnja deva nosi težak teret. Ako je um čist, sudbina je dobra. Ne možete staviti dva sedla na istog konja. Zora će doći s pjetlom ili bez njega.
Lopov mrzi mjesečinu, zao čovjek mrzi pravednika. Bolje patiti na slobodi, nego uživati u zatočeništvu. Nema ničega dobrog dok se ne završi. Žene koje varaju mogu se prepoznati po dvije stvari, ali niko ne zna po čemu. Luk može biti sladak kao med ako raste u domovini. Vrani se njezino dijete čini bijelim, ježu se njegovo dijete čini mekim. Svaka zemlja ima svoje običaje, baš kao što je svaka livada drugačija. Sudbina je naklonjena onima koji se trude. Sunce obasjava svijet, znanje obasjava čovjeka. Kad zaključaš vrata, ti si car svoje vlastite teritorije. Narodni gnjev može srušiti i tvrđave.